Službeni glasnik Republike Srpske objavio je danas, izvinjavam se, ukaz predsjednika Srpske Milorada Dodika o proglašenju zakona o izmjeni zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Srpske i naša ekipa je bila tamo. Direktor službenog glasnika Miloš Lukić jutros je potpisao odluku o donošenju ukaza predsjednika Republike Srpske o proglašenju zakona da se odluke visokog predstavnika ne objavljuju u službenom glasniku i da se odluke Ustavnog suda BiH ne donose na teritoriji Republike Srpske. Ovi zakoni koje je usvojila Narodna skupština bit će još danas objavljeni u službenom glasniku. Mi smo jutros bili u prostorijama službenog glasnika i evo šta smo zabilježili. Samim ovim činom potpisa naših dokumenata u službenom glasniku počela je procedura objavljivanja ovih ukaza predsjednika i samih zakona i zaključaka koje je donijela Narodna skupština. Danas smo, će biti objavljeni jeli, ukaz predsjednika o stupanju na snagu zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda na teritoriji Republike Srpske i zakon o, da tako kažem kolokvijalno, jeli, neobjavljivanju odluka visokog predstavnika u službenom glasniku Republike Srpske. Žao mi je što u prethodnih nekoliko dana stvorena klima u kojoj bilo ko može vršiti pritisak na bilo koju instituciju Republike Srpske pa i službeni glasnik. Danas je za nas, kao što sam rekao, bio običan radni dan, jeste bila nedelja, ali baš zato što smo svjesni koliko su važne ove odluke, danas smo došli ovdje na posao i vrijedna ekipa u službenom glasniku će da obavi posao objavljivanja ovih ukaza zakona i zaključaka Narodne skupštine. Mi ćemo se tako odnositi prema svim važnim odlukama i u budućem periodu i ako ja treba lično možda da poručim, više neće moći da se vrši bilo kakvi pritisci na službeni glasnik, jer službeni glasnik je osnovan u januaru mjesecu 1992. godine. Tada je objavljivao svoje prve odluke i službeni glasnik je stariji od kancelarije visokog predstavnika i od bilo koje druge strane institucije koja je nastala nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma.